Marija Valtorta, Evanđelje kako mi je bilo objavljeno. Druga godina javnog djelovanja, svezak treći, dio drugi, 67. poglavlje. Prispodoba o 10 djevica. Isus govori u nazočnosti Jokaninih težaka, Izaka i mnogih učenika, žena, među kojima je presveta Marija i Marta i mnogi iz Betanije. Nazočni su svi apostoli. Dječak, sjedeći s učelice Isusu, ne gubi ni jedne riječi. Mora da je govor započeo malo prije, jer ljudi još dolaze. Isus kaže, zbog straha što ga tako živa primjećujem kod mnogih, hoću danas da vam iznesem jednu ljupku prispodobu. Za ljude dobre volje slatku, a za ostale gorku. Ali ovi imaju načina ukloniti tu gorčinu. Neka i oni postanu ljudi dobre volje, pa će prestati prijekor što ga prispodoba pobudi u savjesti. Kraljevstvo je nebesko, kuća svadbe, proslavljene između Boga i duše. Dan svadbe jest čas ulaska u to kraljevstvo. Čujte dakle. Kod nas je običaj da djevice prate zaručnika koji dolazi, da ga sa svijećama i pjesmom dovedu do svadbene kuće zajedno s njegovom milom zaručnicom. Kad povorka napusti kuću zaručnice, koja je pod velom, uzbuđena ide na svoje mjesto kraljice u kuću koja nije njezina, ali koja postaje njezinom od časa u kojem ona postane jedno tijelo sa svojim zaručnikom. Djevice iz pratnje, koje su većinom zaručničine prijateljice, potrče prema ono dvoje sretnika da ih okruže prstenom svjetla. Dogodilo se eto da se u nekom mjestu slavila svadba. Dok su se zaručnici s rodbinom i prijateljima veselili u kući zaručnice, 10 djevica pošlo je na njihovo mjesto u predvorje zaručnikove kuće. Spremno da mu izađe u susret kad ih daleki zvuci cimbala i pjesama upozori da su zaručnici napustili zaručničinu kuću i da dolaze u zaručnikovu kuću. Ali pir se u kući vjenčanja otegao i tako se spustila noć. Djevice, to vi znate, neprestano drže svjetiljke upaljene da u prvi čas ne bi gubile vremena. Međutim, od tih 10 djevica koje su držale upaljene svjetiljke i pazile da im dobro svijetle, 5 je bilo mudrih, a 5 ludih. Mudre, pune razboritosti, opskrbile su se malenim posudama punima ulja kako bi mogle nadoliti svjetiljke ako bude trebalo čekati dulje nego što se moglo predvidjeti. A lude su se ograničile samo na to da dobro napune svjetiljčice. Prođe sat za satom. Veseli razgovori, pripovjetke, šale razveseljavahu čekanje. Ali onda više nisu znale što govoriti ni što raditi. I tako u dosadi ili jednostavno umorne, tih 10 djevojaka udobno sjednu sa svojim svjetiljkama upaljenima i sasvim blizu sebe, i malo pomalo pozaspaše. Dođe ponoć i začu se povik. Evo zaručnika, idite mu u susret. 10 djevojaka usta na zapovjed, uzeše koprene i vijence, urediše se i potrčaše k stoliću gdje bijahu svjetiljke. 5 ih se već gasilo. Stijenj, kojega ulje više nije hranilo, sav izgorio, dimio se sa sve slabijim prosjevima, spreman da se ugasi na najslabiji čuh vjetrića, dok je ostalih 5 svjetiljaka, koje su mudre prije sna donalile, imalo još žive plamenove, a još su bolje oživjeli od novog ulja što je doliveno u svjetiljke. Ah, zamole lude, dajte nam malo vašega ulja, jer će nam se inače svjetiljke ugasiti ako ih samo maknemo. Vaše su već krasne, ali razborite odgovoriše. Vani je noćni vjetar i rosa se spušta u velikim kapljama. Nikada nije dovoljno ulja da se postigne snažan plamen
koji bi mogao odoljeti vjetru i vlazi. Ako vam dadnemo, dogodit će se da će i nama svjetlost biti nesigurna, a pratnja djevica bila bi uistinu žalosna bez treptanja plamenova. Idite, trčite k najbližem prodavaču, molite, kucajte, dignite ga da vam dade ulja. I one, bez daha, gužvajući koprene, mrljajući svoje haljine, gubeći vrijeme, udarajući jedna od drugu u trčanju, učiniše po savjetu svojih drugarica. Ali dok su išle kupiti ulja, na cesti se pomoli zaručnik sa zaručnicom. Pet djevica opskrbljenih s upaljenim svjetiljkama potrčamo u susret i zaručnici okruženi od njih uđoše u kuću da završe obred, kad su najzad djevice imale sprovesti zaručnicu do bračne ložnice. Kad su zaručnici ušli, vrata su se zatvorila i tko je bio vani, ostao je vani. Tako je bilo i s pet ludih, koje su, kad su napokon stigle s uljem, našle vrata zatvorena i uzalud na njih lupale, ranjavajući svoje ruke i cvileći: "Gospodine, gospodine, otvori nam! Mi smo od svadbene povorke, mi smo djevice umilostivljenja izabrane da donesemo čast i sreću tvojoj bračnoj ložnici." Ali zaručnik, ostavivši začas najintimnije uzvanike od kojih se opraštao dok je zaručnica ulazila u bračnu sobu, iz najvišeg dijela kuće reče: "Uistinu vam kažem da vas ne poznajem, ne znam tko ste. Vaša lica nisu bila vesela oko moje drage, vi ste varalice. Ostanite dakle izvan svadbene kuće." I ode pet ludih plačući mračnim putovima, sa svjetlom sada beskorisnim, sa zgužvanim haljinama, s rastrganim koprenama, s vijencima raščupanima ili izgubljenima. A sada poslušajte govor što ga prispodoba sadrži. Na početku sam vam rekao da je kraljevstvo nebesko kuća svadbe slavljene između Boga i duše. Svi su vjernici pozvani na nebesku svadbu, jer Bog ljubi svu svoju djecu. Netko prije, netko kasnije nađe se na času svadbe i velika je sreća stići do nje. Ali sada čujte dalje. Znate kako djevojke smatraju čašću i srećom da su pozvane za poslužnice oko zaručnice. Primijenimo likove na naš slučaj, pa ćete bolje razumjeti. Zaručnik je Bog. Zaručnica je duša nekoga pravednika. Kad prođe razdoblje zaruka u očevoj kući, to jest pod zaštitom Božjeg nauka i pokoravajući mu se, živeći pravedno, bude dovedena u kuću zaručnika radi svadbe. Djevice poslušnice su duše vjernika koje, zbog primjera što ga je zaručnica ostavila, to što je bila izabrana od zaručnika zbog njezinih kreposti, znak je da je bila živi primjer svetosti, nastoje stići do iste časti posvećujući se, u haljini bijeloj, čistoj i svježoj, s bijelim koprenama ovjenčane cvijećem. U haljini bijeloj, pravednost koja se postojano provodi u djelo daje sjajno bijelu haljinu, a brzo će doći dan kad će biti vrlo bijela, čak i bez najdaljega sjećanja na mrlju, kad će biti nadnaravno bijela, anđeoski bijela. U haljini čistoj. Haljinu treba uvijek s poniznošću držati čistom. Tako lako je potamniti čistoću srca. A tko nije čista srca, ne može vidjeti Boga. Poniznost je kao voda koja pere. Ponizan čovjek odmah opazi da je potamnio haljinu, jer mu oko nije pomučeno od dima oholosti, pa trči svome gospodinu i kaže: "Oduzeo sam čistoću ovom svome srcu. Plačem da bih se očistio, plačem do tvojih nogu, a ti, sunce moje, ubijeli moju haljinu svojim dobrostivim praštanjima, svojom očinskom ljubavlju." U haljini svježoj.
O svježina srca, djeca je imaju po Božjem daru, pravednici je imaju po daru Božjem i po vlastitoj volji. Sveci je imaju po daru Božjem i po vlastitoj volji dotjeranoj do heroizma. Ali zar onda grešnici kojih je duša poderana, opaljena, otrovana, zamazana, neće nikada više moći imati svježu haljinu? O, svakako da je mogu imati. Počinju je imati od časa kad se pogledaju s gnušanjem, povećaju joj svježinu kad se odluče promijeniti život. Usavršavaju je kad se peru pokorom, kad se oslobađaju otrova, kad se liječe, kad preuređuju svoju siromašnu dušu. I s pomoću Božjom koji ne uskraćuje pomoć i onome koji traži u njega svetu pomoć i vlastitom voljom dotjeranom do nadheroizma. Jer njima nije nužno samo čuvati u sebi ono što imaju, nego nanovo graditi ono što su porušili. Zato je potreban dvostruk, trostruk i sedmerostruk napor. I napokon, kroteći neumornom, nepomirljivom pokorom svoje ja, koje je bilo grešnik, dovedu ponovno svoju dušu do nove, djetinje svježine, koju je dragocjenom učinilo iskustvo po kojemu postaju učitelji drugih grešnika kakvi su nekada bili oni sami. S bijelim koprenama. Poniznost. Rekao sam, kad molite ili činite pokoru, gledajte da svijet toga ne primijeti. U mudrosnim knjigama rečeno je, nije dobro otkriti tajnu kraljevu. Poniznost je bijeli veo spušten preko dobra što ga činimo i preko dobra što nam ga Bog udjeli da ga brani. Ne slavičnost zbog povlastica što je Bog udjeli, ne luda ljudska slavičnost. Dar bi bio odmah oduzet, nego unutrašnja pjesma srca svome Bogu. Duša te moja veliča, o Gospodine, jer si se osvrnuo na sniženost sluškinje svoje. Isus kratko zastane i baci pogled na svoju majku koja se zarumeni ispod svoje koprene i sasvim se prigne. Tobože, da uredi kosu dječaka koji sjedi do njezinih nogu, ali u stvari je radi toga da sakrije svoje sjećanje punoga nuća. Ovjenčana cvijećem, duša mora sebi uplesti svakodnevni vijenac kreposnih dijela, jer pred licem svevišnjega ne smiju stajati uvenule stvari, niti se smije biti nehajna izgleda. Rekao sam svakodnevni, jer duša ne zna kad se Bog zaručnik može pojaviti i reći dođi, stoga nikad se ne umoriti obnavljati vijenac. Ne bojte se, cvijeće uvene, ali cvijeće kreposnih vijenaca ne uvene. Anđeo Božji, što ga svaki čovjek imade uzase, sakuplja te svakodnevne vijence i nosi ih u nebo, a onda će služiti za prijestolje novome blaženiku kad uđe kao zaručnica u svadbenu kuću. Imaju upaljene svjetiljke. I radi toga da počaste zaručnika, i radi toga da se mogu ravnati na putu. Kako je vjera sjajna i kako je ona mila prijateljica. Daje plamen koji zrači poput zvijezde, plamen koji se smije jer je nepokolebio u svojoj sigurnosti, plamen koji rasvjetljuje i oruđe koje ga nosi. Čini se da i tijelo čovjeka koga hrani vjera već na ovoj zemlji postaje svjetlijim, duhovnijim, slobodnim od prerane uvelosti. Jer onaj tko vjeruje, čvrsto se drži riječi i zapovjedi Božjih kako bi stigao do posjedovanja Boga, svoje svrhe, i zbog toga izbjegava svaku pokvarenost, bez nemira je, bez straha, bez grizodušja. Nije prisiljen siliti se da se sjeti svojih laži i da sakrije svoja djela, pa se sačuva lijepim i mladim
lijepim i netaknutim poput sveca. Tijelo i krv, pamet i srce čisti od svake pohote da mogu držati ulje vjere, da mogu svjetliti bez dima. Postojana volja uvijek podhranjivati to svjetlo. Svakodnevni život sa svojim razočaranjima, spoznanjima, dodirima, napastima, trvenjima, ide za tim da umanji vjeru. Ne, to se ne smije dogoditi. Idite dnevno na izvore prijatnog ulja, mirisnog ulja, Božjega ulja. Svjetiljku koja je slabo nalijevana može ugasiti najslabiji vjetar. Može je ugasiti velika kap noćne rose. Noć, čas tmina, grijeha, napasti dođe za sve. To je noć za dušu. Ali ako je duša puna vjere, vjetar svijeta, magla putenosti ne može ugasiti plamena. Napokon, budnost, budnost, budnost. Tko se ne razbori, to pouzdaje i govori, o Bog će doći na vrijeme dok još imam svjetla u sebi. Tko se daje na spavanje mjesto da bdije i tko se daje na spavanje neopskrbljen s onim što je nužno da bi ustao hitro na prvi poziv, tko ide tako daleko da odgađa za zadnji čas pribaviti ulje vjere ili jak stijen dobre volje, izlaže se opasnosti da ostane vani kada dođe zaručnik. Bdite dakle razborito, postojano, čisto, s pouzdanjem, da uvijek budete spremni na Božji poziv, jer uistinu ne znate kad će on doći. Dragi moji učenici, ne želim vas navesti da dršćete od straha pred Bogom, nego naprotiv da se uzdate u njegovu dobrotu. I vi koji ostajete i vi koji odlazite, mislite da ćete, budete li činili ono što su učinile mudre djevice, biti ne samo pozvani da pratite zaručnika, nego ćete kao djevojka Estera koja je postala kraljicom namjesto Vasti, biti izabrani za zaručnice kad zaručnik nađe u vama svaku milinu i naklonost više nego u bilo koga drugoga. Blagoslivljam vas, vas koji odlazite. Ponesite u sebi i u drugovima ovu moju riječ. Mir Gospodinov bio uvijek s vama. Isus se približi težacima da ih još pozdravi, a Ivan iz Endora mu prišapne: Učitelju, sada je Juda tu. Ništa za to. Otprati ih do kola i učini što sam ti rekao da učiniš. Skup se polako razilazi. Mnogi razgovaraju s Lazarom, a on se obrati Isusu koji, ostavivši težake, ide u onom smjeru i kaže mu: Učitelju, govori nam još prije nego nas ostaviš. To žele betanijska srca. Spušta se večer, ali je tiha i vedra. Ako se želite sakupiti na pokošenom sjenu, govorit ću vam prije nego ostavim ovo prijateljsko mjesto. Ili sutra u zoru, jer stigao je čas rastanka. Kasnije, večeras, viču svi. Kako želite, sada idite. Govorit ću vam o polovici prve straže.